Valobran i 5 pontona sa 512 uređenih vezova vrijednih 10 milijuna kuna financirat će se kreditom Hrvatske banke za obnovu i razvoj. Nakon određenih obećanja od grada Dubrovnika u visini, ne znam, najprije bilo 15 milijuna, pa 10 milijuna, zatim 5 milijuna, na kraju ništa, mi smo u suradnji sa županijom slali prijedlog ugovora o sufinanciranju projekta, međutim nikad nismo dobili konkretan odgovor. Tako da smo se sami odlučili nakon financiranja onog pontona kojeg smo postavili u 6. mjesecu prošle godine, odlučili smo se za kreditno zaduženje kod HBOR-a i realizaciju projekta u prvoj fazi, odnosno postavljanje pontona i sidrenog sustava. I u Pomorsko-športskom ribolovnom društvu Batela u detalje su upoznati s planom uređenja. Jer ovaj prvi ponton, ja koliko se ja sjećam, treba biti dugi nekih 140 metara. To je ovaj prvi odavde od ova. I onaj, za 140 metara treba 12 pontona i barke će se slagati po nekim metrima. Neće biti jedna od 10 metara, druga od 6 metara, nego slagat će se i to je sve u redu. E sada, oni su rekli da će do Uskrsa biti postavljeno sve s time što će biti struja i voda. Pronaći će se i adekvatno rješenje za naplatu potrošnje struje i vode, a druga faza uređenja mogla bi donijeti puno toga i lučkoj upravi, ali i društvu. Druga faza predviđa dakle izvlačenje, odnosno prostor za izvlačenje i smještaj brodica na suhom vezu, zatim predviđa 20 parkirališnih mjesta, uređenje hortikulture, šetnicu, te izgradnju prateće građevine, odnosno građevine ravnoga krova bruto površine 350 metara kvadratnih u kojoj su predviđene prostorije lučke uprave, zatim prostorije društva Batala. Ipak kao bivši upravitelji izvlačilišta i suhog veza, članovi društva osjećaju se marginalizirano. Ko nas je uništio, ja ne znam. Samo su nam digli ono što smo mi od čega smo i prije živjeli. Jer mi imamo i takmičenja sa djecom raznih kategorija, danas mi nemamo kune. A zašto? Zato što je županijska grad je dao ovaj prostor za izvlačenje baraka i to je preuzela Luka Dubrovnik. I sad ta Luka Dubrovnik ima onaj gazda tega, a mi smo pošli na prosjački štab. Obzirom kako druga faza ovisi o mnogo faktora i ustanova, o njoj će se više pričati sljedeće zime. Ali što se pontona tiče, do Uskrsa će svi oni koji su do sada imali važeće ugovore, a ostali bez veza, trebali pronaći svoj mir po istoj cijeni kao i do sada.